Duboko u srcu šume, dok većina njegovih stanovnika spava, započinje životna priča jednog neobičnog graditelja. Noćas pratimo majstora podzemnih prolaza, Jazaca. Mart je mjesec promjena. Šume se bude iz zimskog sna. Posrednje visibabe klanjaju se proljeću, dok se kaćunci prostiru putem ljubčastog tepiha. Dani su duži, ali u šumi prava drama odvija se tek kada padne mrak. Postavili smo kamere sa senzorima na pokret. Ciljem je pratiti tajanstvenog arhitektu Jazaca. Nakon nekoliko dana vrijeme je da otkrijemo kakvu je priču šuma ispričala dok nismo gledali. Kamere su odradile svoj posao. Sada je vrijeme da vidimo ko se sve kretao šumom dok smo mi spavali. Noć se spušta nad šumom. Dok većina životinja spava, neki stanovnici tek započinju svoj dan. Večeras ulazimo u svijet jednog od najskrivenijih i najzanimljivijih noćnih lovaca, jazavac. Ovdje je on, šumski arhitekt. Njegov dom nije obična rupa u zemlji. To je čitav podzemni sistem tunela isprepletan generacijama jazavaca. Neke jazbine su stare i po nekoliko desetljeća. Ali ni najbolja jazbina nije savršena bez povremenog renoviranja. Svaku noć jazavac radi na svom domu. Proširuje hodnike, čisti ulaze. Jazavac ne može cijelu noć provesti u građevinskim radovima.
a glad ga tjera u potragu za hranom. Njegov moćni nju omogućava vam da nanjuši plijen ispod zemlje. Iako izgleda trom, jazavac je zapravo vrlo spretan. Može preći nekoliko kilometara u jednoj noći u potrazi za hranu. Njegova prehrana je raznolika, od insekata i malih glodara do voća i gljiva. Noćna šuma je živa, a jazavac nije sam. Ponekad se njegovi putevi ukrštaju sa drugim noćnim lovcima, poput lisice. Obično nema sukoba, svako ide svojim putem tražeći vlastiti obrok. Za pravog arhitekta gradnja nije samo kopanje. Jazavac pažljivo bira građevinski materijal. Suho lišće i slama nisu otpad. Oni su mekana podloga, topli pokrivač za hladne noći u proljeću. Kako se noć približava kraju, naš jazavac vraća se kući. Njegova podzemna jazbina pruža mu sigurno utočište gdje će prespavati dan, čekajući sljedeću noćnu pustolovinu. Ako želite još ovakvih priča iz divljine, pretplatite se na kanal, ostavite komentar. Koju životinju biste voljeli vidjeti sljedeću? Lijep pozdrav i do gledanja.